Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan sat yoga 30 minuta. Moji vedari, danas ćemo raditi kombinaciju dva pokreta, dvije asane u jednu logički slijed. Nadam se da će vam biti dobro, uživajte i želim vam lijepo jugodno vježbanje. Krenut ćemo sa leženjem na leđima. Stopala su lagano razmahnuta, ruke pored tijela, dlanove okrenute prema gore. Opustimo se, umirimo disanje. Zatvorimo oči, zatvorimo usta. I uđemo u naš već poznati yoga mudra. Dobro, polako ćemo se protegnuti sada svoj vidaksi pokretom, uzudi se ruke, ruke preko glave i izdi se ruke pored tijela. Nastavite to par puta još. I uz idući iznise, od tijela i stopala, približimo tijelo, lagano razmaknemo u širinu kukova. I sad ćemo uz udise, dodignemo kukove, stisnemo uz mali most. I iznise, spustimo kukove, koljena na prsa i privučemo. Možemo podignuti kukove stopom. Udise, stopala, dolje mali most. Izdisaj, spustimo kukove i privučemo koljena. Nastavite sami. Pazite da su korijene paralelno stopala prema naprijed, u malom mostu i stisnuta guza. A kod prije privlačaj nogu da su ramena na podu. Još jedan udisaj kukove gore, ostavljamo gore, dišamo mirno, duboko, stisnuta guza, čvrsto noge i
pokušavamo se svaki put i sad možda još malo produkti bolje ako možemo. I uzizni se, spustimo kuku koju sad ćemo koljena staviti malo šire, privući i u happy baby. Opustimo cijelo tijelo, pogotovo kukove i samo ruke rade koje privlače koljena prema podu. Fino, lijepo, pustite noge i polagajte se, dignite, sjednite, prekrižnih nogu. Sljedeća kombinacija dva pokreta je bočno sa tvrđom. Radit ćemo se prvo u desnu stranu, pa onda u lijevu. Uzudi se ruke široko do visine ramena, izdisaj, izvučemo se, desna ruka dolje i dobro je glava. Udisaj u sredinu ruke široko, izdisaj desna ruka iza leđa, lijeva ruka na desno koleno i okrenemo se u stranu. Udisaj sredina ruke široko, izdisaj, izvučemo se lijepo. Udisaj široko i izdisaj. Nastavite sami, kroz ova pokreta važno je da su leđa u stranu kralježnice ravno i probajte se spustiti koliko možete, nemojte pretjerivati, ali da ipak osjećate nešto da se događa u tijelu. Obje sjedne kosti su cijelo vrijeme na podu, i glava je uvijek u produžetku kralježnice. Idući izdisaj, ostanemo, dišemo mirno, pazite da gornja ruka nije naprijed, nego je otvoreno, da je dišemo guzu sa poda ovako. Pa odisaj sredina, izdisaj, to razdira. Ostanete, dišete. Udisaj sredina. Isto to sad na drugu stranu. Izdisaj, izvučemo se, lijeva ruka dolje, desna preko glave. Udisaj sredina, izdisaj.
Idem uz izdisaj. Ruka preko glave. Ostanemo i polaganje uz izdisaj. Pokušavamo još malo dolje ako ide. Pazite da glava ne visi. Udisaj skrbina i izdisaj torzija. Lijepo ostavljamo tu i naravno svakim izdisajem još malo se dobrati više u stranu. Uvodi se sredine ruke široko, idemo polagano na sve četiri. Super, sljedeći je iz zeca u psa. To nam je već poznat. Pokret pa idemo jednu sjesta pete. Čelo na pod i ruke daleko naprijed. Glave ne dižemo sa poda. Uz udise dižemo kukove tijelo naprijed, stisnemo guzu, lagano za početak, pas prema gore, sa koljena, izdisaj, lako, natrag do položaja zeca, udisaj, pas gore, izdisaj, zec. Nastavite sami u vašem ritmu. Kad je pas prema gore, stisnite guzu da čuvamo donja leđa. A kad je zec, opustite. Idemo još jedno, udisaj pas prema gore, na koljenima i ostanemo čvrsto sa rukama pruženim, vrh lapa gleda prema natrag, pregi lapa prema naprijed, glava je lagana, ne jako, ramena su nagnjeni dolje, stisnuta guza, još jedno. I polako, uz izdisaj, zec. Sada ćemo tu opustiti ruke, ramena, umiriti se i duboko disati trbuhom u naše noge, da osjetite otpor i da se masiraju lijepo unutrašnje organe.
Quando inserisco o canaleja, inserisco agora e inserisco o que eu criei. Fino, ora que eu chego. Gustati. Staviti stopala nešto šire od bukova, pripremit ćemo se za čučanje. I radit ćemo našu vježbu čučanje preformu. Opet dva pokreta, dvije vježbe, divne. Uz udisaj lijepo čučnemo polako na punu stopala. Ruke mogu biti sa strane. Izdisaj kukovi gore. Glava dolje i pružite noge. Pružite noge skroz i ostavite koliko god možete. Isto tako, kad idete u čučanj, koliko god dugo ide, ako je ovdje, ok, stanite tu. Izdisaj, pružite noge. Ako se visoko ostavi, nema problema, samo pokušavajte ići niže. Nastavite sami, udisaj čučanj. Izdisaj, duboki predklon. Kod čučnja gurajte koljena van, uz dolje prste glavu gore. Ako dubokog predklona, stisnite noge. Ispuštajte se tako da želite tijelo taknuti palčeve, a ne nosom koljena. Pokazujem više varijanti, dubina, sve u redu. Još jednom udisaj čučanj. Izdisaj duboki predklon. I ostanemo u drugom prednom stopala njate, stisnite noge, ruke mogu ići ispod stopala, za gležnjeve, za listove, za palčeve, gdje god vam paše, lagano se gucite rukama dolje, opustite glavu u ramena i lijepo istežite. Uz udisaj samo čučnite koliko ide duboki pliči. Ako ste u pličnim ruke možete staviti na koljena da vam je lakše i teško držati i lagano gurati i ispuštati kukove natrag. Ako ste dolje ruke s unutrašnje strane možete spojiti dlanove, ruke široko. Samo da imate taj otisak lijepi koljena prema van. Fino, polagano, uzijete se ćemo sjesti. Pružiti noge. Spojiti stopala i za kraj
iz pluga u sječu. Udahnite, dok zadržavate dah, noge okomite gore. Uzimite se bez srzaja, zamahne noge preko glave, koliko padne, tu nije važno da noge padne dolje. Ako mogu, super. Ruke na leđa. Ono što mi je važno da probate, suložno, zajedno bi mogli uzdisaj gore u svijeću, izdisaj, spuštate koliko ide iza glave. Udisaj gore, visoko, izdisaj, nastavite sami, polako, bez trzanje zamaha. A ako vam ne ide, možete podignuti jednu, pa drugu nogu, tako je lakše. Udisaj gore, ostanemo svijeći, čvrsto tijelo, ponavljam svaki put tako sirovi špaget, tako nam je lakše držati. I uz izdisaj polaganju, noge iza glave i ostavite ih gdje god padnu. Ruke možete spustiti pored tijela, idemo malo stegnuti leđa i noge. Uzijte se, stavite noge malo i razmaknite, ruke dolje i polagajte bez podizane glave, kralježe pleća, kukove i na kraju. Kružite noge. Za kraj današnjeg sata dugo nismo radili osjećanje otvrce srca. Pa se lijepo namjestite kako vam je najbolje, zatvorite oči i usta, počnite mirno disati kroz nos i usmjerite pažnju na ove predio tijela gdje je srce ili ako osjećate na ove pulsne točke na tijelu. Probajte osjetiti otkucaj srca i kada ih osjetite, usmjerite pažnju i probajte osjetiti svaki. Ako vam pažnju odluta, budite toga, postavite toga svjesni i vratite pažnju ponovno na otkucaj srca. A ako ne možete naći otkucaj srca, nema veze, tražite ih po tijelu, vidite, to vam je isto tako jako dobra distrakcija od onih loših misli, ružnih misli kojima nije mjesto tu. Pa lijepo, idemo osjećati otkucaj srca ili tražiti, opustiti se i uživati zasluženo na prvaku jednog sata.
Nadam se da ste ih svi našli, osvjetili, da je bilo to ritmično, da su vas otkucaj otpuštali. Pa polako za kraj počnite pomicati prstima. Jedan duboki udi se da se protegnemo. I izdisaj ruke pored tijela. Otvorimo oči. Eto, dragi moji, to bi bilo to. Jedan lijepi sat, dvije vježbe spojene. Nadam se da vam to paše, da vam je dobro. Postoji 3 i 4, pa ćemo se igrati s time kasnije. A do tada, želim vam da budete zdravi i sretni. Budite dobri prema sebi i svima i svemu oko vas. I puno iskrenih osmeha i srca želim. Ja sam Dario, hvala još jednom. I vidimo se na sljedećem satu. Thank you.